Rade, kažu za tebe da jednostavno kada je riječ o vremenu da ga pogađaš kao alkari u sredu. Je li to nekakva satisfakcija obzirom da u našem mediju jako puno ljudi imaju koji se bave meteorologijom i koji predviđaju vrijeme? Rekao bi dvije stvari vezano uz ovaj uvod. Prognoza se ne pogađa. To nije sportska prognoza da se nešto pogađa. Meteorologija je egzaktna znanost, zasnovana na fizici. I tu imamo jednostavno izračunavanje mogućnosti ostvarenja određenog scenarija. Ta mogućnost ovisi o puno faktora. Danas nam jako pomažu prognostički modeli. To su jako složeni računalni programi koji računaju prvo kako je stanje sada. Dakle, to je nekakva input, unos informacija, stanje u cijeloj kugli zemaljskoj. Bilo da je to atmosfera, bilo da je riječ o kopnu i bilo da je riječ o moru. Svi ti elementi ulaze u vrlo složena jaka računala koja nisu ni blizu slaba kao što su ova naša kućna. Takva računala zapravo uz pomoć varijabli koje su nama poznate, a moramo znati da mi ni danas ne poznamo mnoge stvari koje zapravo ulaze u te složene jednadžbe. Mi znamo da temperatura se tako i tako ponaša, da se vjetar, vlaga, oborine i tako ponašaju, ali kaže teorija kaosa, ako leptir mahne krilom u Japanu, da će, ne znam, za godinu dana to biti uragan u Americi. Ali ajmo pojednostavniti priču. Dakle, meteorologija je fizika, to je znanost, tako da iza toga stoji puno rada i iskustva. Osobno se ne opterećujem nikakvim komentarima, zato što to ne, ja meteorologiju volim otkad znam za sebe, to je dio mene i uživam u onome što radim. Ako to može pomoći ljudima, eto, ja sam sretan i zadovoljan. U koliko dana najviše ili tjedan možeš, da tako kažem, prognozirati vrijeme? To je odlično pitanje, osobito zato što ne samo ljudi, nego sam primijetio, neki mediji skloni su jednoj lošoj stvari, a to je da vjeruju svemu što vide i pročitaju. Jedan ozbiljni medij, nećemo ga imenovati, izbacio je prije nekih par mjeseci prognozu za Split za sljedeće 30 dana. Ne postoji to. Možda će postojati 2150. ali ove godine to ne postoji niti blizu. I odgovor na pitanje glasi, prognoza je pouzdana, što je bliže današnjici, to je pouzdanija. Postavlja se pitanje do kada je iskoristiva. E, tu imamo, da skratimo priču gledateljima, imamo priču u dva smjera. Prvo je obična kratkoročna prognoza vremena. Ona glasi, sutra će biti oblačno ili kiša ili snijeg ili za 7 dana oblačno kiša. Takve prognoze kratkoročne su pouzdane do, uvjetno rečeno, do 7. dana. S tim da su naravno prva 3-4 dana ipak još dodatno pouzdanija, a pouzdanost i ostvarivost vremenske prognoze nakon 7. dana jako opada. Ja bih rekao da se može dati jedan trend, možda ovako 2-3 tjedna unaprijed, ali šta je trend? Trend nije koliko će biti stupnjeva za 20 dana, nego je li općenito razdoblje za 20 dana toplije ili hladnije od prosjeka, kišovitije ili sušnije. I još s druge strane imamo sezonske ili mjesečne vremenske prognoze, one imaju svoju primjenu, one se jako razvijaju, ali za sada je njihova ostvarivost negdje na razini 66%. Šta to znači? Od tri takve prognoze, dvije će biti točne, jedna će pogriješiti. Je li to dovoljno da se od toga radi neki medijski senzacionalizam, svako malo zima će biti ovako, ali to će sami zaključite. Moje iskustvo kaže da te prognoze su sve točnije kada usporedimo stanje prije 10 godina i stanje danas. Sezonske prognoze su zaista sve točnije, ali daleko su od toga stupnja ostvarivosti da se možemo potpuno osloniti na sezonsku prognozu. Subota i nedjelja u Splitu, kako će nam biti u meteorološkom smislu? Vrlo promjenjivo, u znaku ciklone. Evo ove veljače i sad ovaj početak ožujka zaredale su se ciklone. Jedna od njih nas je pogodila jučer, donijela je kišu, snijeg po planinama. Ova nova ciklona u dane vikenda neće donijeti snijeg u planinama, nam jer donosi toplinu, ali sa toplinom dolazi vlažan zrak, jako jugo u subotu navečer koje može nešto malo poremetiti promet morem i sve u svemu najjača kiša je negdje krajem subote i u noći na nedjelju. Evo, dosta izletnika možda će poželjeti ići na Mosor ili na neku planinu ovoga vikenda. Tu su i one naše žene, uspon žena na Vickov stup. Nije baš bajno. Ja bih rekao red sunca pa pljuščić, pa red sunca pa pljuščić, znači nije bajno, ali nije ni totalka, znači nije sad nešto... Dobro, za kraj, poznavajući tebe, imaš nekoliko ljubavi prema glazbi, novinarstvu, ali otkud za meteorologiju? Ne znam, to su geni.
morate pitati nekoga gori šta je s tim, ali ja sam zaista jako zaljubljen u tu meteorologiju. To je moj život od svih ovo što ste naveli. Meni meteorologija nije profesija, to je moja prva ljubav i moj prvi izbor. I tu energiju, ovaj svoj interes za meteorologijom volim širiti na druge. I ja mislim da sam uspio u tome naumu, osobito preko udruge Krometeo. Danas imamo preko 1000 članova u udruzi Krometeo, ali od cijele Hrvatske, splitsko područje ima najviše ljudi koji su infišali u Rime. To je nešto nesrazmjerno velik broj ovdje u odnosu na ostatak zemlje. Da. Ali ono, kakva klima, tako je Rime. Hvala ti puno, puno uspjeha. Hvala vam. Na suncu, na suncu, na suncu, oborila si me kao uragan na licu, sa osmijehom, sa osmijehom, otvorila si me.